Neka im je vječna hvala i slava. Prvog dočasnika, ljeto 95. Pume razbijaju protivničku obranu. Pume započinju s izvršavanjem mirnodopskih zadaća, od kojih je najvažnija obuka tko je kriv, a tko je prav i šta je moralno, koji je to zakon u meni i koje je to zvijezdano nebo nadamno. Kako pogriješiti ili kako donijeti ispravnu odluku u tome što je moralno. Hrvatski ustav, to je formalno moralni kriterij kojeg se svaki vojnik mora pridržavati. Hijerarhije i zapovjedi svojih nadređenih i vrijednosti i slova hrvatskog ustava, to je iznad svega. Jer i neprijatelj, i protivnik, i oponent će smatrati da je moralno ispravan i na kraju će se ta moralna ispravnost ogledati u oku promatrača, a svako oko je drugčije. Ili krila hrvatske slobode. Pripadnika Oružanih snaga Republike Hrvatske.